Dobar dan. Gledate Dnevnik, u nastavku izdvajamo. U Hozićima u općini Novi Grad održavaju se odgođeni izbori. Na ovom biračkom mjestu 2. oktobra nisu održani izbori jer su prije njegovog otvaranja zatečeni popunjeni glasački listići. U Banja Luci za danas najavljen novi protest opozicionih stranaka iz Republike Srpske zbog brojnih neregularnosti i izbornih krađa na općim izborima u Bosni i Hercegovini. Najmanje 17 ubijenih civila nakon granatiranja Zaporižja. U međuvremenu, Krimski most ponovo otvoren za saobraćaj. Odgođeni izbori na biračkom mjestu Hozići u općini Novi Grad bit će održani danas. Biračko mjesto otvoreno je u 7 sati, potvrđeno je iz općinske izborne komisije. Na ovom biračkom mjestu registrovano je 465 birača koji će moći glasati do 19 sati. Podsjećamo, na ovom biračkom mjestu 2. oktobra nisu održani izbori jer su prije njegovog otvaranja zatečeni popunjeni glasački listići. Nakon što su otkriveni popunjeni birački listići, članovi biračkog odbora su privedeni. U Banjoj Luci će danas biti održan novi protest opozicionih stranaka iz Republike Srpske zbog, kako su ranije naveli, brojnih neregularnosti i izbornih krađa na općim izborima u Bosni i Hercegovini. Protest će početi u 18 sati u parku Mladen Stojanović, odakle će se okupljeni uputiti prema Trgu Krajine. Kako tvrdi PDP, njihova kandidatkinja Jelena Trivić pobijedila je na izborima za predsjednika Republike Srpske poručivši da će tražiti da se novim prebrojavanjem glasova spriječi krađa i utvrdi istina. Kao dokaz o izbornoj krađi, između ostalog, navode da je stigao nalog da se u izbornoj noći upada na biračka mjesta, da se krade, križa i izbacuju posmatrači. Dometi posljednjih odluka visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini tema je redovne sesije nezavisnih intelektualaca Krug 99. Nakon nametanja izmjena Ustava Federacije, uvodničar na sesiji Enver Išerić, doktor pravnih nauka, smatra da iste poteze visoki predstavnik treba napraviti kada su u pitanju izmjene Ustava Bosne i Hercegovine, što je Kristijan Schmidt do sada negirao. Išerić se osvrnuo i na Schmidtovu odluku o izmjeni Ustava Federacije Bosne i Hercegovine da bi se implementirao proces izbornih rezultata u BiH i implementirala presuda Ljubić Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Jedna trećina delegata bilo kojeg kluba mogla je predložiti predsjednika i potpredsjednika federacije. Ta ustavna odredba nikad se nije primjenjivala u praksi i zbog toga smo mi imali takozvanu blokadu implementacije izbornih rezultata opštih izbora iz 2018. godine. Ta ustavna odredba je promijenjena odlukom visokog predstavnika na takav način što je utvrđeno da najmanje 11 delegata svakog kluba naroda u Domu naroda parlamenta federacije predlaže kandidate za predsjednika, odnosno potpredsjednika federacije. U Austriji se danas održavaju predsjednički izbori. Aleksander van der Bellen, dosadašnji predsjednik čiji su mandat obilježile unutrašnjopolitičke nestabilnosti, pandemije i rat u Ukrajini, uživa veliku podršku birača. Osim van der Bellena, ima još 6 kandidata, a od austrijskih parlamentarnih stranaka samo je krajnje desna slobodarska stranka odlučila suprotstaviti mu se sa svojim kandidatom Walterom Rosenkrancom. Aleksander van der Bellen drži dobitne karte u rukama. Prema anketama mogao bi dobiti 56 do 59% glasova. Čak i ako bi van der Bellen dobio samo 53 ili 54% glasova, to ne bi rezultiralo drugim krugom izbora. Šanse za to su 1 prema 10. U ruskom granatiranju Zaporižja ubijeno je najmanje 17 ljudi, a deseci su povrijeđeni. U međuvremenu, strateški, važan cestovni i željeznički Krimski most koji povezuje Krim sa Rusijom ponovno je otvoren za saobraćaj nakon jučerašnje eksplozije. U ranim jutarnjim satima raketiran je grad Zaporižja. Djelimično je uništena 9 ospratnica, dok je 5 drugih stambenih zgrada sravnjeno sa zemljom. Ukrajinske snage za napad optužuju Rusiju, iako Rusija, koja je pripojila Zaporižski region, nema potpunu kontrolu nad tim područjem. Protivnik je iz taktičke avijacije izvršio raketni napad na regionalni centar. Većina raketa pogodila je stambene objekte. Hospitalizovano je 49 žrtava, uključujući 6 djece.
Ispod ruševina možda ima ljudi. U toku je akcija spašavanja. U međuvremenu strateški važan cestovni i željeznički Krimski most koji povezuje Krim s Rusijom ponovno je otvoren za saobraćaj nakon jučerašnje eksplozije. Ruski predsjednik Vladimir Putin naredio i pojačano obezbeđenje Kerčkog moreuza i samog mosta, kao i infrastruktura koje snabdijevaju poluostrvo električnom energijom i gasom. Saobraćaj je jutro spušten. U toku dana odvijaće se u dvije trake. Utvrđujemo obim radova popravke druge trake. Već smo naručili metal, građevinare i arhitekte. Mislim da ćemo u toku dana znati i koliko dugo će radovi trajati. Kijev ne priznaje odgovornost za jučerašnju eksploziju, ali komentariše događaj. Danas je lijep i većinom sunčan dan na teritoriji naše države. 20 je stepeni, toplo i sunčano. Nažalost, oblačno je u Krimu. Bez obzira na oblake, Ukrajinci znaju šta treba da rade i znaju da je naša budućnost sunčana. Budućnost bez okupatora. Krimski most, otvoren nakon što je Rusija anektirala Krim u ruskim medijima, okarakterisan je kao građevina vijeka, te je strateški važan za Rusiju, posebno za kretanje vojne opreme, municije i trupa u južnu Ukrajinu. Zbog njegovog značaja, ukrajinske vlasti su rekle da je to legitimna meta, jer obećavaju da će ponovno zauzeti poluostrvo. U sklopu projekta Istraživanje i predstavljanje nematerijalne kulturne baštine kantona 10, Kamerličanin otac Zvonko Martić, doktor etnologije, naučnik i čuvar narodnog blaga, ovih dana neumorno traga za još nezabilježenim motivima. Dio tog projekta je i izrada kalendara za 2023. godinu, da bi i na taj način pokazao bogatstvo sva tri naroda koji žive na području 6 lokalnih samouprava koje čine kanton 10. Naša ekipa pratila ga je u Livnu i Bosanskom Grahovu. Već od ranih jutarnjih sati neumorni dvojac, znanstvenik i zaljubljenik u narodnu baštinu i umjetnički fotograf iz Sarajeva, snimaju umijeće izrade limenjskog sira. Tajna njegove kvalitete je u mlijeku s planinskih pašnjaka koji obiluju ljekobiljem, kao i tradicijskoj izradi od nepasteriziranog mlijeka. Zagrije se na 32-3 stupnja i stavi se sirišće na 5 litara, mala žličica vlašićkog sirišća. Dobro se promiješa i to stoji jedno pola sata, 40 minuta. I onda se to fino razmiješa i zagrijava se posle na 45 stupnjeva. Ostatak priče sličan je kod izrade svih tvrdih sireva, s tim da svaka obitelj ima, kako kaže, malu tajnu koju prenose s koljena na koljeno. U Obljaju, kod Bosanskog Grahova, naselju u kojemu žive i Srbi i Hrvati, motiv je krsna slava. Već sam pogled na srpsku narodnu nošnju govori kako je vrlo slična Hrvatskoj. U datom trenutku su neke žene bile bolje tkalje sa vunom, a druge su bile bolje vezilje i one su se jednostavno onom robnom razmjenom, kako su već jedne druge radili. Razlikovali su se po nakitu, po količini nakita kako su nosili. Prije angažmana na ovim projektima, tradicija i nematerijalna kulturna baština bile su velika nepoznanica i za ovog umjetnika s fotoaparatom. Radeći sa Zvonkom i upoznajući ljude, upoznajući kulturno-umjetnička društva koja još gaje i održavaju tu tradiciju, zaista sam jako mnogo naučio i mogu reći da sam ono nekako mnogo bogatiji za ovaj tu vrstu znanja. I mislim da smo već našli jedan zajednički način djelovanja u kome se zadržava ono što bi trebalo biti u predstavljanju tradicijske kulture kao ono što traži, hajde recimo, struka, a on to radi na jedan izvrstan umjetnički način. Tako da se nadaju da će takvih projekata još biti, a već znaju da im je sljedeći fenomen izvornog pjevanja koje je zajednička baština sva tri naroda u Posavini, sjeveroistočnoj i središnjoj Bosni. Jedan od najpoželjnijih ružičastih dijamanata na svijetu naći će se na aukciji u Hong Kongu. Očekuje se da će dijamant Williamson od 11 karata koštati milijone dolara kada bude pušten u prodaju. Veličine je malog ptičijeg jajeta i nije čudo što se ovaj dijamant zove Fancy Vivid Pink Star, jer svjetlost pleše oko njega. Dijamant je rijedak primjerak od 11,15 karata iz rudnika Williamson u Tanzaniji, a očekuje se da će dostići cijenu veću od 21 milijun dolara. Sotheby navodi da je ovaj rudnik, koji je jedan od najstarijih na svijetu, poznat po proizvodnji zaštićenih ružičastih dijamanata. Ružičasti dijamanti su stvarno rijetki, a posebno Williamson Pink. To je najveći Fancy Vivid Pink od više od 10 karata koji se ikada pojavio na aukciji.
Najveći besprijekorno živoružičasti dijamant od 59,60 karata potječe iz istog rudnika i bio je prodan na aukciji 2017. godine za 71,2 miliona dolara. Aukcijska kuća očekuje neke važne privatne klijente koji licitiraju iz Azije. Većina vrlo važnih kolekcionara zapravo dolazi iz Azije. Također, ružičasta je boja koju vole dame. Imamo mnogo privatnih klijenata iz Azije koji će dati ponude. Ipak, jedan kamen težak 23,60 karata nikada neće doći na tržište, jer ga je John Torbun Williamson, vlasnik tanzanijskog rudnika u kojem je iskopan, poklonio kraljici Elizabeti II. Kao vjenčani dar 1947. godine. U nastavku sport. Sa četiri utakmice nastavljeno je 13. kolo nogometne premijer lige Bosne i Hercegovine. Odigrana su dva derbija. Zrinski je na Grbavici pobijedio Željezničar 1:0, dok je Bordo tim prekinuo crni niz od četiri utakmice bez pobjede. Sarajevo je bilo bolji od Borca sa 1:0. Nešto ranije, Leotar je savladao Slogu sa 4:1, dok je Široki Brijeg sa uvjerljivih 0:3 bio bolji od ekipe Slobode. Kolo će biti kompletirano danas kada se od 15 sati sastaju Posušje i Tuzla City. U nastavku pogledamo najzanimljivije detalje sa utakmica odigranih u Sarajevu i Zenici. U derbiju 13. kola nogometne premijer lige Bosne i Hercegovine na stadionu Grbavica pred oko 8.000 gledalaca, Zrinski je savladao Željezničar minimalnim rezultatom. Pogodak odluke postignut je u 30. minuti, a strjelaca goste bio je Tičinović. Minut prije domaćin je tražio najstrožu kaznu jer je prema njihovom mišljenju gostujući igrač Barišić igrao rukom u kaznenom prostoru. No glavni sudija Irfan Peljto nije dijelio mišljenje. U nastavku oba aktera su imali nekoliko prilika od kojih se izdvaja pokušaj Štilića koji pogađa okvir gola. Pobjedom Zrinski je izbio sada na drugo mjesto premijer ligaške tabele sa dvije utakmice manje i samo bod za ostatka za vodećim Širokim, koji trenutno ima 25 bodova. Željezničar je na trećem mjestu sa 22 osvojena boda. U drugom derbiju danas Sarajevo je na Bilinom polju slavilo protiv ekipe Borca, čime su izabranici Feđe Dudića ostvarili važnu pobjedu. Sarajevo je nakon četiri utakmice bez trijumfa u duel ušlo pod velikim pritiskom, ali su nogometaši Bordo tima odgovorili na najbolji način. Prvi se u prilici našao Ahmetović, ali je Pavlović spasio Borac. Nova šansa za Sarajevo u 9. minuti, ali je Varešanović glavom loše šutirao. Borac je uzvratio preko Lukića, ali Šahinović fenomenalno brani. Nakon što je prvih 45 minuta završeno bez pogodaka, u nastavku se mreža ipak tresla. Trenutak odluke dogodio se u 58. minuti kada mrežu Borca na asistenciju Ikića pogađa Varešanović. Sarajevo je do kraja uspjelo sačuvati prednost, te sada zauzima 6. poziciju sa 19 bodova, dok je Borac 4. s bodom više. U Frankfurtu se u ovim trenucima počinje žrijebanje kvalifikacijskih grupa za evropsko prvenstvo u kojem se nalazi i naša nogometna reprezentacija. Reprezentacije će biti raspoređene u 10 grupa, a plasman na završnicu osiguraće prve dvije selekcije uz Njemačku koja je domaćin Eura. Preostala tri učesnika bit će poznata nakon baraža. Reprezentacija Bosne i Hercegovine se nalazi u drugom jakosnom šeširu sa Francuskom, Austrijom, Češkom, Engleskom, Velsom, Izraelom, Srbijom, Škotskom i Finskom. U nastavku pogledajte prognozu vremena. Jutros je u našoj zemlji umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U Bosni po kotlinama i uz riječne tokove ima magle. Najniža temperatura u 8 sati izmjerena je u Livnu od 6 stepeni, dok je najviša zabilježena u Mostaru od 13 stepeni. Danas će u našoj zemlji preovladavati umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Vjetar slab sjeverni i sjeveroistočni. Dnevna temperatura od 16 do 22, na jugu do 25 stepeni. Pratili ste Dnevnik Federalne televizije. Hvala vam na povjerenju i doviđenja.